To je tko u ovoj priči mislio, pitamo mog prvog današnjeg gosta, zastupnika Mosta Nikolu Grmoju. Dobar vam dan, dobrodošli u Newsroom. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Kada je vama, gospodin Beroš, djelovao uvjerljivije Jučer na odboru ili danas na presici? Pa jučer mi je djelovao uvjerljivije, ali evo, moraju se dogovoriti premijer Plenković i ministar Beroš ko ovoj priči laže. Ako ti zakoni i ti prijedlozi za reformu zdravstvenog sustava e, nisu izrađeni, ako ne postoje, onda je ministar Beroš ipak jučer lagao, što danas tvrdi premijer. Dakle, moraju se dogovoriti, ali očito da, je, da se ovdje radi o tome da postoje određene namjere i planovi određenih reformi u zdravstvenom sustavu, ali da ne žele na bilo koji način kompromitirati svoju poziciju u oči lokalnih izbora. U ostalom pokazali su da ih samo to zanima. Nije ih bilo briga za umirovljenike sve ovo vrijeme pandemije koronavirusa. Sad su se sjetili oči izbora, dobili su naputke i hdz da to hvale. Evo vidimo, riskiraju čak i zdravlje naših pacijenata, gomilaju se dugovi u zdravstvu, samo kako se ne bi njihova pozicija u oči izbora kompromitirala. Očekujete li vi onda u lipnju dramatično suočavanje sa stvarnošću zatvaranje nekih odjela u hrvatskim bolnicama pa ja se nadam da do takvog scenarija neće doći, ali evo, nadam se da će vlada skupiti hrabrosti, da neće gledati a, svoj vlastiti rejting, nego da će provesti a, reforme. Evo, već je pet godina su zapravo upravljaju Hrvatskom u sektoru zdravstva. Ne vidimo da su napravljene nekakve bitne promjene, kaže premijer Plenković, da su oni imali zakona koji se tiču zdravstvene skrbi. Istina, ali niti, taj, niti jedan od tih zakona nije a, donio nekakve korijenite promjene u sustavu zdravstva, niti je doveo do toga da se smanjuju ta dugovanja. Vidimo da ta dugovanja samo rastu iz mjeseca Upravo u mjesec. Upravo sam se to htio pitati. Kaže malo prije premijer, Beroš i Marić su riješili problem veledrogerija. Ali čuli smo jučerašnju izjavu Marićevu gdje on kaže nema tu ništa neobično, deficit proračuna. Umjesto da dugujemo veledrogerijama, samo ćemo sada dugovati bankama. Ne vidim baš da se to može smatati rješavanjem problema. Pa kao što sam rekao, dugovi rastu, dugovi se prebacuju dakle sa veledrogerija na, na banke, to sve plaćaju hrvatski građani u konačnici, tako da u tom e, smislu ako ova vlada ne shvati da je 5 do 12, odnosno da je već zapravo i prekasno gotovo za reforme, davno smo to trebali napraviti, ali to je toliko ova, izlizana riječ, na, nažalost, evo i moja politička opcija koja ih je zagovarala nije uspjela ih ostvariti, zato smo tako i malo izdržali u obe vlade po šest mjeseci je dijelomično tome pridonjela. Dakle, volio bi da smo i mi u tome uspjeli, ali očito da smo mi jedini imali nekakvu ambiciju da se nešto mijenja, odnosno možda je naša ambicija bila prejaka za ove stare političke igrače. Kako doživljavate uh, onu izjavu Marićevu o uh, hrvatskim iseljenicima, odnosno o tome da je demografija gurnuta u zonu politike, da je to štetno i da se političari svojim odlukama pokušavaju nekome dodvoravati pa činjenica je da su političari ovakve politike otjerale te ljude iz hrvatske da su otišli za boljim poslom da su otišli za pravednijim društvom i sad se ministar marić žali kako neki od njih koriste još uvijek ove beneficije hrvatskog zdravstvenog sustava to je sasvim logično i normalno jedan dobar dio tih ljudi nije se odlučio za stalni odlazak e, i to je dobro znači kada nam odu cijele obitelji onda je pitanje hoće li se ikad vratiti ne neki dolaze s vremena na vrijeme iz irske iz njemačke odakle su došli i logično je da koriste te beneficije ono što mi moramo učiniti je i to je zadatak ministra marića ne kritizirati te ljude koji su otišli nego urediti i naše pravosuđe i naš sustav pokrenuti zapošljavanje stvoriti uvjete da se otvaraju nova radna mjesta kako bi se ti ljudi vraćali u hrvatsku čini mi se također da bi bilo potrebno podsjetiti da ako netko iz dublina dolazi kako kaže ministar marić popraviti zub u Zagreb, to znači da u Dublinu nema adekvatno zdravstveno osiguranje. A ako mu je bilo bolje otići u Irsku bez zdravstvenog osiguranja nego ostati u Hrvatskoj, onda to opet i takako puno govori, čini mi se, o stanju u Hrvatskoj. Pa to sam i rekao. Dakle, ovaj, ja mislim da ministar Marić e, mora biti svjestan da je on odgovoran za ovo stanje u Hrvatskoj. Već dugo je ministar financija. E, tako da ja mislim da kritike ne bi trebale ići prema onima koji su otišli nego se zapitati što smo mi generalno i tu mislim na sebe ovaj kao političara nema veze što sam u oporbi što smo mi konkretno poduzeli da stanje u Hrvatskoj bude bolje e, gospodine Grmoja, imamo i ovu rečenicu u kojoj smo mogli čuti od ministra Beroša e, o tome e, kako struka e, uvijek gura lijekove jer želi najbolje za svoje pacijente ali da se pristup tim lijekovima i njihom od odobravanju mora promijeniti. Zvuči prilično brutalno pa dobro jasno je dakle da ja mislim da je to zadatak svakog liječnika pomoći pacijentu i da naravno svatko želi osigurati one lijekove koji su potrebni ljudima koji i to posebno ove skupe lijekove ljudima kojima je to potrebno i ja mislim da ministar beroš je svjestan zapravo koliko je teška situacija u hrvatskom zdravstvenom sustavu i ja mu ne bi toliko zamjerio tu rečenicu ja mu više zamjeram to što u ovom razdoblju koliko je ministar zapravo ništa nije pod poduzeo po pitanju reforme zdravstvenog sustava i sad se vadi na to da nema zeleno svjetlo premijera. Dakle, to je ono što mu ja zamjeram ovu rečenicu u netoliku. A e, kažete nije ništa napravio, e, ministar Beroš se voli pohvaliti onime što je napravio, hvalio se i projektom Cijepise, Čini mi se hvalio se sve do danas, odnosno do trenutka kada je otkriveno da nije u potpunosti jasno na kojim temeljima je donesena odluka o tome kome će se povjeriti izrada tog sustava. Nakon što su mediji otkrili nekoliko dvojbenih tu elemenata, uključujući i činjenicu da se mnoge stvari dogovaraju tako da djeluju kao da se zlorabi ona izuzeta kod javne nabave u vrijeme korona krize. Uslijedilo je priopćenje je Ministarstva zdravstva na koje su reagirale druge ozbiljne velike tvrtke koje su demantirale ministarstvo, odnosno tvrde da sa tom pričom o cijepi se stranici nemaju veze. Ma ovdje je jasno, dakle mi imamo tu priču, mi smo još u 12. mjesecu prošle godine jedina politička opcija koja je uputila zaključak u Hrvatski sabor i tražili smo da se ponovno vrati u sustav javne nabave, znači nabava medicinske opreme. Logično je bilo na početku kada je krenula ova kriza, kada je nedostajalo maski i svega onoga što nam je bilo potrebno za borbu protiv korona virusa, da i nije toga bilo na tržištu da se ide na takav način. Ali kada je prošao taj nekakav prvotni val. Ne znam zašto još uvijek to nije unutar postupka javne nabave. Mi smo tražili da se to sve ponovno otvori, da se stavi pod sustav javne nabave, međutim taj naš zaključak vladajuća većina je odbila. Međutim ovdje što se tiče ove platforme, nabava te IT, tih IT aplikacija, nabava ove platforme, ona nije, ne spada pod nabavu medicinske opreme i za nju je potrebna javna nabava, samo što se ovdje radi o iznosu ispod dvjesto tisuća kuna, ja mislim da su to namjestili negdje 196 ili 198, ne znam koliko je došla ova ta web stranica, a radi se o templateu, dakle, koji vrijedi 50 dolara i uz to, ovaj, koji ne funkcionira, dakle, bilo je puno problema za naše građane i žalosno je da tako važnu stvar gdje se ljudi prijavljuju kako bi se cijepili i kako bi se zaštitili, da se i tu išlo s nekakvim muljažama i to evo izgleda da se radi o poznaniku ministra Beroša koji je dobro podebljao svoje prihode od ministarstva zdravstva od kako je Vili Beroš u, u ministarstvu i to nas sve zabrinjava. Mi smo danas, kolega Troskot i ja, upozorili da postoje veliki koruptivni rizici uslijed ove pandemije i oni se događaju sada dok se se borimo s pandemijom, ali smo mi povezali priču i s onim što će biti nakon, nakon kad se budemo borili s posljedicama korona virusa i tu smo naglasili da ovaj Nacionalni plan e, za opor, oporavka i otpornosti zapravo to također otvara veliku mogućnost korupcije jer jedan dobar dio sredstava ići će u izradu u izgradnju javne infrastrukture, tu će sudjelovati građevinske firme, a znamo kako će se dijeliti ti poslovi. Isto tako predviđeno je dosta aplikacija. Ja sam uvjeren da će se priča ponoviti kao sa cijepise i ostali. A, gospodine Grmoja, sad vas moram pitati, volite li vi Hrvatsku? Ja Hrvatsku volim, ali nemam potrebe o tome govoriti. Hrvatsku volim dijelima i, i poštenjem i željom da ona bude bolja. Dakle, taj način da se nekoga proziva zato što kritizira određene stvari u Hrvatskoj. Znači, ako kritizira premijera ili vladu, ja ne znam kako se to može staviti u ravan s tim da, da netko ne voli Hrvatsku ako kritizira nacionalni plan oporavka. To je nešto što je jako ovaj, ružno čuti, ali takve stvari ne dolaze samo od HDZ-a. Vi imate situaciju da se ljude etiketira, ako ne znam, evo, mi smo kritizirali bili e, platformu Možemo koja je iznikla iz udruga koje je financiralo otvoreno društvo Soroševo i vidim danas faktograf piše kao da sam ja antisemit, da su mostovci antisemiti. Dakle, ako kritizirate nekog Hrvata koji je kriminalac, onda ste vi antihrvati. Ako kritizirate nekoga židova, onda ste antisemit. Meni je to zanimljiv način razmišljanja, potpuno stran, ali vidimo ga, imamo ga i na strani desnice i na strani ljevice, to su ovako jako skučeni ljudi, ovaj, ali ja volim biti otvoren, volim široko razmišljati i volim uh, kritizirati sa a, činjenicama. A kakav problem vidite u tome da je neka politička opcija izrašla iz uh, udruga civilnog društva? Pitam vas to zato što koliko se sjećam i vi ste uh, bili aktivni u čitavom nizu uh, organizacija civilnog društva prije što ste ušli u politiku. Ja nemam nikakav problem uh, s tim da je netko u politiku ušao iz civilnog društva, ali mene nitko, nika nikada nije financirao. Dakle, sve sam uh, financirao uh, sam, svojim novcem, uh, donacijama članova, organizirao tribine, predavanja, prosvjede i sve ostalo. Nik, Niko mi nikad, nikad za moju aktivnost nije dao niti jednu kunu dok sam bio u civilnom društvu. Dakle, ako, ako vas financira netko izvana, sa određenim ciljevima i interesima to je po meni jako jako upitno a smatrate li vi da onda ne bi trebale različite europske fondacije i općenito svjetske fondacije pomagati rad udrugama civilnog društva u zemljama u kojima se to društvo nalazi pod autoritarnim pritiskom toga smo se imali itekako prilike nagledati i u hrvatskoj u prošlosti a evo sada možemo to vidjeti preko granice odmah u mađarskoj ja bih propitao sva sumnjiva financiranja ja sam svjestan toga da i druge države imaju utjecaj putem novca na određena politička događanja u Hrvatskoj. Ja nisam toga poborniku. Više sam navrata kritizirao ruski kapital koji nastoji utjecati i na politička i na društvena događanja u Republici Hrvatskoj. Tako da je moj stav tu sasvim jasan. Ali niste mi odgovorili na pitanje. Smatrate li vi da bi onda trebalo u društima koje u nekom trenutku strema autoritarnosti udruge civilnog društva koje se bore za veću razinu demokracije prepustiti na milosti i nemilosti, onemogućiti im da se u svom djelovanju oslone na financiranje onih fondacija koje se zalažu za više demokracije? Ja se zalažem za to da se u Hrvatskoj odlučuje o Hrvatskoj da niti jedna strana fondacija, nekakva interesna skupina i grupacija, neovisno s kojeg dijela spektra ona dolazila, pokušava uređivati našu Hrvatsku na način na koji oni smatraju da bi smo mi trebali biti uređeni. Dakle... Kako onda doživljavate recimo povezanost nekih organizacija civilnog društva u Hrvatskoj sa nekim poljskim asocijacijama prije svega, ali i sa pojedinim asocijacijama koje čak re, repoje vuku iz SAD-a dolaze iz kruga poprilično konzervativnih promicatelja nekih ideja koje će vam oni koji se ne slažu vama reći utječu na razinu ljudskih prava. Uh, moj stav je sasvim jasan. Uh, nik nikad od nikoga izvana nisam primio nikakvu donaciju i protivim se tome i smatram da se stvari u Hrvatskoj trebaju uređivati ovdje, a ne da nam netko iz rusije iz mađarske iz ne znam amerike bilo gdje drugdje uređuje stvari poljske uređuje stvari u hrvatskoj hoće li netko surađivati Proto, protiv toga nemam ništa ako će e, ljudi koji su bliski platformi možemo surađivati sa sličnim udrugama civilnog društva negdje u europi to mi je logično ali da netko financira i ovdje uređuje stvari u hrvatskoj na način na koji on misli da bi trebale biti uređene s tim se nikako ne slažem niti jedna ozbiljna suverena država to ne dopušta vi znate da svi natječaji koji se javljaju u eu organizaciji civilnog društva su jasno definirani sa propisanim ciljem tog natječaja i ne mogu se koristiti ja ne, njim od tog natječaja. Ja ne govorim o europskim evropskim fondovima i natječajima evropskih fondova hrvatska je dio eu uplaćuje novac a, a, i na, naši građani uplaćuju tu sredstva i povlače ih onda ljudi na temelju projekata koje prijavljuju govorim o tome kada određene grupacije, interesne skupine koji imaju određene ideološke ciljeve financiraju organizacije civilnog društva. Mislim da sam tu jasan. Bit će vrlo zanimljivo vidjeti i reakcije na ovaj vaš stav, pogotovo s obzirom na to tko se sve s kime u posljednje vrijeme čini mi se sve više povezuje. Za kraj sam još jedno pitanje vezano za lokalne izbore koji su pred nama, upozorili ste na jedan konkretan problem, tiče se Zadarske županije odnosno područja općine odnosno grada Obrovca o čemu je riječ. Dakle to je grad Dade Prše i Luke Modrića, grad u kojem ne možete danas kupiti ni plastičnu loptu. Grad kojim više od 20 godina upravlja koalicija HDZ-a i SDS-a. Radi se o ljudima od 73-74 godine. Grad premrežen korupcijom. Grad koji ima uh, fantastične potencijale uh, zbog zrmanje i zbog prirodnih ljepota. Sad se tamo gradi jedan deponi što je apsolutno nedopustivo. Predsjednik uh, Vijeća ima 5000 kuna naknade. Pa to je, to je sramotno, a upozorio sam na slučaj gdje je pročelnica koja ima i određene veze u hrvatskom pravosuđu, objavljeni su i vlasnički listovi, ima četiri stana u elitnom dijelu Zadra. Ona je jako brzo na to reagirala, rekla je da nema četiri nego dva, da je jednog preprodala, nešto je potpisivala, uglavnom čisto muljanje. Dosta je, ja bih rekao, svim našim sredinama tog koruptivnog upravljanja. Vrijeme je za promjene, vrijeme je za nove ljude, ljude bez ikakvih repova, ljude nad kojima nije nisu ove naše interesne skupine u Hrvatskoj, ali niti bilo tko iz inozemstva. Ovdje ćemo našu Hrvatsku, nije dobro uređena, ali mi ćemo ju uređivati ovdje na način na koji to mi želimo, a ne da nam te druge zemlje, ne znam, oni, oni sada nama izvoze korupciju. Evo, mi izgubili smo gotovo cijelu emisiju pričajući o tome ko koga financira. Ali činjenica je da ti koji nam prodaju priče da se trebamo boriti protiv korupcije, da nismo dovoljno uređeni, da ti izvoze korupciju u Hrvatskoj. Pogledajte ove naše kompanije, teleoperatere, koliko su dobit izvukli iz Hrvatske. A što se događa sa signalom? Kakav signal imaju hrvatski građani? Uostalom i vaša televizija imala je problema oko toga jer vaš vlasnik želi ući u taj sektor gdje imamo jedan kartel, dva velika tele, a to su problemi koji muče Hrvatsku, u tome sudjeluju hrvatski političari i na lokalnim razinama i na nacionalnoj razini. I evo ja bez dlake na jeziku o tome govorim, ulazim u sukobe s mnogima, uostalom tužen sam više puta, evo čak i jednom jer sam bio kod vas ovdje u emisiji neke nazvao otpadnom mafijom, tako da ne mislim stati, borit ću se i protiv te ekipe o Brovcu, ali i protiv ovih na nacionalnom nivou koji su uništili i Hrvatsko društvo i Hrvatsko hrvatsko pravo suđe. E, gospodin Grmo, ja, ja samo mogu za kraj reći da se nadam da nakon ovog današnjeg gostovanja nećemo imati novu seriju uh, tužbi. Hvala vam puno na dolazku u Njuzrmu. Hvala vama.